mjera koju treba napraviti, to je neki stav naše vlade. Koje su glavne poruke ovog sastanka? Kao što ste dobro primijetili, dakle, pozicija hrvatske vlade je nešto što sve više postaje i taj zajednički nazivnik europske politike, a to je zaštita vanjske granice, zaštita od ilegalnih migracija i migracije koje moraju biti zakonite i održive. Ovo je bio, rekao bih, jedan vrlo prijateljski, otvoren, sadržajan razgovor s ministrom Kolombom. Dakle, prošli smo pitanja zajedničkog interesa. Kao što je poznato, prošli tjedan su premijeri, predsjednici bili na Europskom vijeću, donijeli su zaključke i sad je ovo važan trenutak kad se države angažiraju kod implementacije tih zaključaka. Zbog toga smo ustavom danas ovdje kako bi prezentirali hrvatske pozicije. Mislim da u Francuskoj nalazimo sugovornika koji razumije sve ono što Hrvatska radi u ovom trenutku, da Hrvatska institucija, od svega Hrvatska policija štiti zapravo granice Europske unije, što je jedan od preduvjeta kako bi u doglednoj budućnosti te interne granice, odnosno kontrole između država koje dugo godina nisu imale kontrole na svojim granicama se vratile u normalu. Dakle, zaštita vanjskih granica, tu Hrvatska ima ulogu koju sve više i sve jasnije percipiraju naši sugovornici. Evo samo još jedno kratko pitanje vezano za Schengen. Mi znamo da smo se ubrzali pripreme, da ćemo do kraja godine mi biti spremni. Šta kažu Francuzi? Jesu nas prvi podržali? Francuzi vrlo dobro prate to što radimo. Svjesni smo svih napredaka koje smo napravili u posljednjih godina i nešto dana. I možda da, evo, kažemo ono što je kazao i ministar, dakle, Francuska računa na Hrvatsku i izgradnji Europske unije, u taj njezinom daljem razvoju izgradnji sigurnosti Europske unije, kao što, kako on kaže, i Hrvatska može računati na Francusku. Evo, hvala ministre na ovom razvoju.